Radovi su se mogli postavljati prema uputama prijamnog ureda na prostoru Luke Madrač i u obližnjim uličicama, posebno ulici Vinka Pajalića. Vidjeli smo prekrasnih slika, doista izuzetnih umjetničkih djela, o čemu će vam žiri nešto reći. Ja bih u ime Hrvatskog muzeja turizma, osim što vam zahvaljujem, zamolila vas za jednu suradnju. Naime, mi bismo sada, budući da je jedno četverogodišnje novo razdoblje ispred Hrvatskog muzeja turizma, ja bih vas zamolila, mi ćemo sve koji su ostavili svoje kontakt brojeve nazvati, pitati za mail adrese. Ukoliko ćete željeti, puno bi nam značilo da nam ispunite naše evaluacijske listiće, da u stvari doznamo od svakog od vas ponaosob koje su dobre strane, koje su one malo manje dobre strane ove dugotrajne, tradicionalne i nesumnjivo jako uspješne i lijepe manifestacije, ali vjerujem da uvijek ima možda mjesta za jedan mali još dalje korak, budući da će se muzeji dalje truditi odrađivati svoje projekte u suradnji sa onima koji te projekte koriste i koji su autori tih projekata. Kada se Katarina Mažuran-Jurešić obratila prisutnima sa zamolbom da daju svoje sugestije kako bi dobri Mandrač učinili boljim, otvorila je prostor za razmišljanje kako kod nas posjetitelja, tako i kod samih učesnika. Ako je po onoj samomjerna stalna jest, za pretpostaviti je da se ta izuzetno vrijedna manifestacija koja je postala proizvod odjene u osvježeno ili čak novu ruhu. Čovjekova potreba za novim izazovima naročito je naglašena u umjetnosti i među umjetnicima. U prolazu ispod Volte, gotovo neprimjetan, bio je izložen rad koji je osvojio prvu nagradu za fotografiju. 8 minijatura na crnoj podluzi, 8 aktova, čednih, čistih, snimljeni u izmaglici svile, u pokretu koji pozdravlja svjetlo, novo jutro, novi dan. Porazgovarali smo sa prvonagrađenim Mandračevcem koji je tu od samih početaka Mandrača. Pričao nam je o Mandraću u jutarnjim satima u vrijeme koje je koincidiralo sa njegovim aktovima. Istok Žorž. Izlažem na Mandraču već 30 godina, to jest od prvog dana kad je počela manifestacija. Čini mi se da je to 27 godina, ako se ne varam. Radovi su evoluirali, jasno sa mojim umjetničkim radom, i za Mandrač treba stvarati uvijek nešto novo, i čovjek nije uvijek isti. Doduše, fotografija je relativno limitirana, međutim, od crno-bijele preko klasičnog analognog kolora pa sve do digitalnih fotografija i obrada. Motiviran je zašto čovjek dolazi na Mandrač. Zašto ja dolazim na Mandrač? Dolazim zbog toga što ovdje srećem svoje prijatelje, što po čitav dan možemo pričati o umjetnosti i o besmislenim temama. Tu se koji put sretnemo tek nakon godinu dana i lijepo nam je. Mandrač je inspiracija za svakoga i zašto da idemo u Portofino kada imamo Volosko. Mandrač je svakako zbog svoje tradicije postigao jednu određenu cijenu i vrijednost i smatram da ima određenu težinu u opusu jednog autora i u njegovoj izlagačkoj djelatnosti. Kriza, recesija, čudo jedno, neimaština, slabe penzije, male plaće, nerad, neplaćeno bilo šta, jasno. Ogromni veliki centri gdje uz kupovinu namještaja kupujete automatski sliku koja vam paše uz to. Napravili su jedno čudo. Napravili su to da se umjetnine sve manje prodaju, da se umjetnine sve manje kupuju. Nove generacije uz minimalizam u opremi stanova i svega došle su do toga da umjetnost kao eksponat više nije toliko potreban. Mogućnost tiskanja, printanja, fotografija velikog formata na platnima za relativno male novce stvorila je to da ljudi sami stvaraju svoju umjetnost, tako da danas imamo umjetnika
u svakom stanu, u svakoj kući, pa nam umjetnici dodatni manje više nisu ni potrebni, nažalost. Takozvani kapitalizam, ne znam kako ga mi ovdje zovemo, divlji ili poludivlji, onaj primarni, iskonski, prvi, je napravio čudo. Dozvoljeno je svima da svi sve rade kako god im pada na pamet. Zaboravljamo da školovanje mora biti. Pričamo o vrijednostima tipa zagrebačkog radio trećeg programa i dokumentarnih programa koji se vrte na takozvanim državnim televizijama. Da toga nema, pojavila bi nas ispraznost privatnih medija koji pričaju samo gluposti i nažalost zavaravaju mase. Za slikarstvo bi trebalo učiniti masu toga, ali sad je pitanje što? Da ja znam odgovor, ja bi ga predložio nekome. Treba pooštriti kriterije, vratiti nekadašnji nivo, kada su na ovim prostorima izlagali 80% akademskih slikara, 20% amatera, a sad se dešava da prodajemo ovdje bižuteriju i da od akademskih slikara imamo postotak od 2-3%. Cijene na našem tržištu su nažalost prilagođene ovim recesijskim vremenima i imamo primjer da su stari autori, svi pokojni i sve, zadržali određene cijene jer ih mogu naši bogati tajkuni pokupovati. Ovo ostalo je na jednom vrlo lošem nivou. Pokušano je otvaranje privatnih galerija, privatnih burza, privatnih festivala slikarstva, fotografije i tako to, gdje bi se nekako uskladile sve te cijene i prilagodile tržištu. Međutim, nažalost, mi smo nekako na kraju ovih europskih događanja, tako da već Slovenija, koja je nama najbliža, ima sasvim drugi odnos prema cijenama i prema umjetnicima kao takvima. Preslikavanje modela iz drugih država mislim da nije baš tako jednostavno i moguće. Naime, ako pogledamo geografsku kartu Hrvatske, imamo nekoliko jačih centara umjetničkih, a sve ostalo su nam, sve ostalo spada u takozvanu provinciju. Slikari, umjetnici i političari nisu tu provinciju pokušali progurati niti znanje, niti umjetnost. I svi ljudi iz te takozvane provincije, da bi uspjeli u životu, moraju se prilagoditi i preseliti u velike centre. Tako da, zbog geografskog položaja, mislim da je to nemoguće. Umjetnik je nekad, da bi uspio napraviti samostalnu izložbu, da bi pjevač otpjevao u samostalnom koncertu, da bi balerina plesala u kazalištu, trebalo je proći puno godina, trebalo se namučiti, trebalo je za sebe imati velike rezultate. Danas, djeca u 6 godina nastupaju u HNK kao balerine. Masa tipa mandrača za djecu, gdje se od djece stvara umjetne umjetnike, stvorila je to da svi mogu sve i da svi znaju sve. A to je nemoguće. Zapustili smo učenje, edukaciju, jer ove današnje generacije smatraju da nije potrebna diploma. I ja se slažem da nije potreban papir. Međutim, iza određene diplome stoji učenje, iza učenja stoji znanje. Sa tim se stiče određeno iskustvo s kojim se može dalje nastupati u životu. Ovo što smo ove godine odabrali, nastojali smo da to budu autori koji će na neki način svojim radovima
pokazati nekakve nove, eventualno nove tendencije umjetnosti, nekakvu nove vjetrove umjetnosti. Ali očito je najbolji Istok Žorž. Istok Žorž i to s temom... Hoću sljedeće godine idem na Mandrače.